Poštovani gledatelji, dobrodošli u središnje vijesti. Ponovno loše vijesti iz Nacionalnog stožera civilne zaštite. U posljednja 24 sata imamo čak 358 novozaraženih koronavirusom. Riječ je na stožeru bilo i o maturalnim putovanjima. U protekla 24 sata zabilježeno je 358 novih slučajeva osoba pozitivnih na koronavirus, pa je broj trenutno oboljelih aktivnih slučajeva 2352. Broj pozitivnih osoba od 25. veljače 2020. do danas je ukupno 8889. Od početka epidemije testirano je ukupno 156787 osoba, a u proteklih 24 sata 3228 osoba. Na bolničkom liječenju u ovom trenutku je 174 osobe, što je 7,4% od ukupno aktivnih slučajeva u Republici Hrvatskoj. 10 pacijenata je na respiratoru, a u proteklih 24 sata je hospitalizirano 26 bolesnika. U proteklih 24 sata iz bolnice je otpušteno 19, odnosno ukupno 1399 osoba, a oporavljenih kod kuće 4910. Dobra je vijest što u proteklih 24 sata nemamo preminulih. Vaša preporuka vezana za maturalna putovanja, kažu ravnatelji škola, da je bila dosta nekonkretna i da sada se izaziva puno problema jer i dalje agencije ne žele vraćati novac, a ravnatelji dijelom odlučuju da se ide na maturalna putovanja, dijelom ne. Možete li biti konkretni? Preporučuje li se ili ne? Što znači izjava nemojte putovati ako ne morate? Ne možemo biti konkretni od toga da kažemo da se ne preporučuje. Dakle, to je ono što mi preporučujemo, da se ne preporučuju maturalna putovanja u ovom trenutku. Ako se moraju organizirati iz nekog razloga, onda da to budu jednodnevna, da se izbjegnu oni najrizičniji događaji, a to je noćenje u hotelu, hostelu i sličnim mjestima i ona druženja koja su vezana uz to. Dakle, konkretnije vam ne možemo odgovoriti. Naša je preporuka i ranije bila da se ne preporučaju maturalna putovanja. Dakle, mi smo već u proljeće to rekli, da pogotovo ono preporučamo maturalna putovanja u inozemstvu, a isto tako da ne preporučamo unutar Hrvatske, a sad u ovoj epidemiološkoj situaciji pogotovo ne preporučamo. Mi ne možemo reći da zabranjujemo, jer to nije u našoj ingerenciji, niti možemo preuzeti odgovornost za vraćanje novca vezano uz ono što su roditelji platili agencijama. Metropola danas broji znatno veći broj novozaraženih. Čak 11 igrača Cibone zaraženo je koronavirusom. No ravnatelj Nastavnog zavoda za javno zdravstvo, dr. Zvonimir Šostar, smiruje. Kaže kako situacija u gradu nije toliko loša kakvom se čini. Novi dan i nove brojke, i to dvostruko veće nego jučer. 67 pozitivni tijekom jučerašnjeg dana, ali zdravstveni sustav i na primarnoj, i na sekundarnoj, i na tercijarnoj razini funkcionira otežano obzirom na epidemiološku situaciju. Kroz COVID ambulante domova zdravlja prošlo je tijekom jučerašnjeg dana 593 osobe. Samoizolacija je određena u 3 slučaja i broj upućeni na testiranje je 289. Na drive-in punktovima je uzeto 230 brisova. Unatoč povećanim brojkama ističu kako situacija u gradu nije tako loša kakvom se čini. Kad znamo da grad Zagreb ima 3,5 puta više od sljedeće najveće županije u Hrvatskoj. Prema tome, ako hoćete realnu brojku, realnu incidenciju, ona je bitno manja, nije alarmantna kao što se na prvi pogled čini, a pogotovo na gustoću stanovanja koje imamo u gradu Zagrebu. Ako u Splitu imate 90, a u Zagrebu 67, onda je to u Zagrebu kad podijelite s brojem stanovnika kao da ih imate 20 i rekli bi to je okej. Okay. Da bi nadoknadili nedostatak radne snage u nastavnom zavodu, gdje je cijela jedna smjena stavljena u samoizolaciju, pomoć su potražili u drugim institucijama. Dižemo sa burze 6 laboratorijskih tehničara i laboratorijskih inženjera. Studenti neki su već počeli raditi. Nama je usko grlo bilo i administracija, dakle da nam tu, u tom segmentu se pomogne.
uzeli, mislim da je četvoro studenata već počelo raditi. Radimo maksimalno brzo koliko nam to normalno, nekakvi normalni rokovi dozvoljavaju. Odobrio sam, odnosno dobio sam suglasnost gradonačelnika na 60 dana koliko god treba da se ljudi zaposli i to radimo, ali ono što nam je, gdje nam je najuže grlo sada u ovom času, to su stručnjaci, to su mikrobiolozi, kako njih nemate, jednostavno ne postoje na tržištu, onda smo eto, u dogovoru sa Hrvatskim antropološkim institutom, sa profesorom Isonijem, mojim dragim prijateljem, smo dogovorili da kod nas danas ujutro su bili na dogovoru, sutra nam već njegovi stručnjaci dolaze koji znaju raditi na ovoj opremi, malo ćemo ih još uhodati, tako da planiram da već za vikend krenemo u dvosmjenski rad. Nadajmo se da će se unatoč velikim pritiscima i nešto lošijoj epidemiološkoj situaciji posljednjih dana u metropoli, situacija ponovno staviti pod kontrolu. Dijana Zadravec, zamjenica ravnatelja Vinogradske bolnice, već je pokrenula tužbu protiv stranačkog kolege ministra zdravstva Vilija Beroša, koji ju je, tvrdi, neovlašteno snimao, a potom tu snimku pustio u javnost. Ona kaže već dugo ukazuje na nezakonitosti u javnoj nabavi spomenute bolnice, a zato je, tvrdi, nagrađena prijetnjama, nemogućnošću sudjelovanja u izboru za ravnateljicu Vinogradske, a sada i spornom snimkom koja je izašla u javnost. Dvoje liječnika, članova iste stranke, jedan telefonski razgovor i skandal. A ministar Beroš tvrdi da sa spornom snimkom tog razgovora nema ništa. Niti sam razgovor snimio, a još manje sam ga pustio u medijski prostor. Riječ je o nečem što je van moje kontrole, prema tome o tome vam se mogu vrlo, vrlo jasno očitovati. No ubrzo je svjetlost dana ugledala još jedna snimka. Iz nje proizlazi kako je Zadravec snimana s nakanom, a u svemu je uz ministra sudjelovalo još nekoliko ljudi. To znači da je on zapravo organizirao, ako nije on sam pritisnuo gumb, onda je organizirao tajno snimanje našeg razgovora, što je skandalozno. Smatram da u zemljama koje ima političke kulture i političkog morala, onda ministar Beroš bi trebao zbog tog čina dati ostavku. Dugo je, kaže, upozoravala na korupciju u bolnici, no kod ministra Beroša nailazila je samo na zid. On se ne bori za sustav u smislu da istraži ako postoje opravdani razlozi, znači koruptivne radnje i procese koje ja ne samo da nisam da sam prijavila njemu, nego sam prijavila i nadležnim institucijama i DORH-u i ukazivala na njega. On se počeo boriti protiv mene. To je tipična zamjena teza. Tvrdi da se upravo ta upozorenja na korupciju koštala situacije u kojoj se našla, od, kako kaže, namještenog sukoba u bolnici do nemogućnosti kandidiranja za ravnateljicu. Vi ne možete na temelju toga da se protiv nekoga vodi postupak onemogućiti njega da se javlja na određene natječaje i da bude kandidat. Znači, tek po donošenju zaključka, presude ili bilo čega, vi možete reći ta osoba je nešto počinila i kriva. Znači, to otvara mogućnosti da se zloupotrebljava i namjerno insceniraju događaji kao što se inscenirao meni, da bi se me eliminiralo iz natječaja za ravnatelja. No, iako se dvoje liječnika i stranačkih kolega na izgled ni u čemu ne slažu, slažu se u jednome, da premijer Plenković o cijelom slučaju ne zna apsolutno ništa. Premijer nije imao nikakvog utjecaja na izbor ravnatelja u Vinogradskoj bolnici. Ja vjerujem da premijer Plenković ne zna o takvim detaljima na toj razini. No, ostaje pitanje zašto ga se u spornoj snimci spominje. Hoćeš reći da si ti razgovarao s Andrejem, da je Andrej izabrao Zovaka? To mi hoćeš reći? Da, to ti hoću reći, da je vrh stranke odabrao put. A tko god odabrao put, očito nije očekivao ili možda jest da će cijela priča dospjeti u medije. Pitanje je samo tko će na kraju izvući deblji kraj. Što Zagrepčani kažu o slučaju Beroš-Zadravec? Kako danas gledaju na nekad omiljenog ministra koji je ulijevao nadu u bolje sutra kad su se u Hrvatskoj pojavili prvi zaraženi koronavirusom, kada nismo znali što nas čeka, kad je cijela zemlja bila u karanteni? Je li se što promijenilo u mišljenju? Pogledajte u nastavku. Ministar Vili Beroš je godinu krenuo kao heroj nacije. Djeca su ga crtala kao superheroja, svi smo ga voljeli, njega i njegova izlaganja. Zadnjih dana trese ga afera o snimanju zvučnog zapisa, razgovora njega i njegove jedne kolegice. Koliko to narušava njegov ugled i kako vi trenutno mišljenje o njemu imate? Pa imam dobro mišljenje o njemu. Mislim da
To baš i ne narušava njegov ugled, više ova njegova kolegica mi se čini neubrojiva baš i tako. Ja. Zašto mislite da je neubrojiva? Pa po onoj snimci što sam čuo, kako bih rekao, ona je njega cijelo vrijeme napadala i to nekako mi se čini baš ko da je ovo. Ne znam šta bih rekao. U toj snimci je igra zapravo da ona želi zaustaviti korupciju, a s druge strane njega optužuje kao osobu koja namješta natječaj. A meni se čini da ona silom želi da postane ravnateljica. Jel to Vinogradska bolnica? Da, silom želi da postane ravnateljica, a meni se čini da baš ona i nema kompetencije. Ovako meni kao lajku, eto. Što mislite o tome, ona najavljuje tužbu protiv ministra? Ma ne možemo ništa. Kako komentirate onda trenutni status Vilija Beroša? Je li vama pao u očima naciji? Pa čujte, doveo me malo u dilemu, ali još uvijek mu vjerujem. Kako komentirate s druge strane izjavu Dijane Zadravec koja najavljuje tužbu protiv Vilija Beroša upravo iz razloga jer je, kako ona kaže, snimao taj zvučni zapis i iskoristio ga u krive svrhe? A čujte, to je već sfera ne za nas obične građane, nego za, kako naši političari vole reći, neka institucije rade svoje. Mislim da je to malo predimenzionirano. Ona je očito bila preagresivna iz nekih svojih interesa, malo čak i nepristojna. To što je on pred svojim suradnicima to stavio na zvučnik, to govori da on ništa nema za skrivati, čovjek radi pošteno svoj posao. Dijana najavljuje tužbu protiv ministra Beroša, mislite li da ima osnove za istu? Pa ja sam slučajno pravnik, pa mislim da nema nikakve osnove, ali Dijana, koju ja ne poznam, ali pratim situaciju, je već imala aferu u Vinogradskoj sa nekim drugim, pa očito se radi o osobi koja ima neke ambicije, ali možda nema dovoljno uvjeta za njih, pa pravi afere. Pa mislim da već prije njegov ugled je narušen zbog politizacije samog stožera. Ja ne mislim da rade ni loš posao, ali ne mislim da rade dobar posao. Mislim da su stvari mogli puno bolje obaviti. Najveća zamjerka mi je politizacija procesa ovoga kriznog stožera. O koronavirusu, mjerama, predstojećoj školskoj godini, maskama, testiranju na virus, naša novinarka Hana Tabaković-Baksa razgovarala je s prvim čovjekom Nastavnog zavoda za javno zdravstvo, doktorom Zvonimirom Šostarom. Grad Zagreb danas ima 67 novo oboljeli. Mi razgovaramo sa ravnateljem Nastavnog zavoda za javno zdravstvo, dr. Andrija Štampar, gospodinom Zvonimirom Šostarom. Lijepi vam pozdrav. Dobar dan i dobar dan svim vašim gledateljicama i gledateljima. Sami ste na početku preskonferencije rekli, obistinuli su vaše najcrnije, ali nema mjesta za paniku. Nema mjesta za paniku, sve je apsolutno pod kontrolom. Radi se o testovima koji su jučer završeni, koje smo dostavili klinici za zarazne bolesti Hrvatskom zavodu za javno zdravstvo i naravno koje smo mi napravili, to je ukupno negdje oko 1000 testiranja. To su ljudi koji su se prošli vikend uglavnom vraćali sa godišnjih odmora. Vidimo da imamo dosta i onih kontakata, dakle to su kontakti ranije zaraženih, zbog toga nije previše ljudi stavljeno u samoizolaciju koliko bi čovjek očekivao na ovakvu brojku. I zaista svi djelatnici zavoda i službe za kliničku mikrobiologiju, ali isto tako i službe za epidemiologiju ulažu zaista cijelo vrijeme nadljudske napore da bi držali cijelu stvar pod kontrolom i mislim da u tome više nego uspijevaju. Povukli ste više nego dosta, rekla bih čak i previše, sam nastavni zavod u ovom ljetnom periodu, no mnogi govore da je zapravo jesen će biti ta koja će biti kritična. Pa gledajte, mi se pripremamo. Jesen će biti, kasna jesen će biti kritična kad počne sezona gripe, zato evo ovi pozivi za cijepljenje protiv gripe apsolutno su primjereni. Ne znam samo ono čega se ja bojim da neće biti dovoljno cjepiva, jer cijeli svijet je svjestan, nismo mi samo jedini najpametniji, svjestan je što će se događati na jesen i tu se moramo zaista i itekako dobro pripremiti. Naravno da će se osigurati dovoljne doze cjepiva protiv gripe za starije od 65 godina. Za zdravstvene djelatnike oni će imati prioritet, a onda tek za sve druge. Sami ste rekli, danas dolaze 4 nova mikrobiologa, točnije zaposlili ćete 4 nova mikrobiologa, puni. Molekularna biologa iz Hrvatskog zavoda za antropologiju, Instituta za antropologiju, zahvaljujući eto dobroti i tih ljudi i njihovog ravnatelja profesora Saše Misonija,
Oni nam sutra dolaze. Vjerujem da ćemo vrlo brzo dignuti kapacitete u odnosu na ove koje danas imamo. I za kraj kratki komentar. Mnogi kažu da nacionalni stožer, spuštajući odluku o nošenju maski na lokalne stožere, zapravo je oprao ruke. Kako to komentirate i kako će to zapravo izgledati u praksi u gradu Zagrebu? Pa te odluke ja ne mogu komentirati, niti želim komentirati, ali da treba masku što više nositi, da masku treba i mijenjati, ne uzeti jednu ovakvu kirušku masku pa ju nositi jedan, dva ili tri dana, nego bi de facto optimalno bilo da svaki put kad izađete negdje, kad niste sami, kad ulazite u jedan bliži kontakt sa drugim ljudima, da masku promijenite, dakle barem svaka dva, tri sata, ali što je tu je. Nije što kažete na ove bakrene maske? Sada? Ne znam ništa, znam za njih da postoje. Mislim da još nisu završila testiranja. Onda ćemo svi biti puno pametniji. Jako su skupe, to je jedino što znam. Doktore Šostar, hvala vam puno. Hvala vama. A poštovani gledatelji, mi možemo samo reći jedno veliko hvala našem nastavnom zavodu za javno zdravstvo, dr. Andrija Štampar, koji zaista iz dana u dan testira sve više i više naših sugrađana. I evo, dobivamo brojke, nažalost, takve kakve dobivamo. 10. rujna na rasporedu je prva sjednica Skupštine nakon ljetne pauze i odmah žestoko. Čak 84 točke dnevnog reda, što gradonačelnikovih, što oporbenih. Već sada dogovoreno je da će sjednica trajati najmanje 3 dana, no prema dosadašnjim iskustvima mogla bi se ona protegnuti i na duplo toliko. No kako i ne bi, bliže se lokalni izbori, političari su željni govornice i medijske pažnje, a na sjednici mnoštvo važnih tema. Kao primjerice, još jedno zaduživanje grada Zagreba, izvješće o radu gradonačelnika ili pak nove mjere zbog krize uzrokovane epidemijom koronavirusa. Raspravljat će skupštinari i o 5G tehnologiji što predlažu SDP-ovci. Znači 10.9. 84 točke dnevnog reda, dakle možemo očekivati onako jednu veselu, dugačku, napornu sjednicu. Definitivno bit će maratonska sjednica koja će se nastaviti i onaj sljedeći tjedan, no dogovorili smo se da ćemo pokušati sažeti neke točke, odnosno povezati one koje će biti slične tematike kako bi što brže mogli raspravljati i na odborima i na samoj sjednici skupštine. Imamo nekoliko točaka koje su redovne, tipične za ovaj dio godine, od različitih izvještaja gradonačelnika, od proračuna i tako dalje. I naravno one aktualne što se tiču COVID-a. Čuli smo tu opet neko zaduženje grada, imali smo, zadužuje se svi ono, i ove tvrtke koje su izdvojene iz holdinga i holding, sad opet grad Zagreb. Zašto se zna, zašto i koliko točno? Na tragu ovog što sam rekao, dakle kada dobijemo pune materijale, kada dobijemo razloge zašto je ta točka uvrštena na dnevni red, onda ćemo moći i reagirati. Tu ćemo vidjeti koji su razlozi tog zaduženja, da li je to posljedica, da li poplave, da li koronavirusa, da li potresa. Dakle, u tom dijelu mi moramo dobiti materijale da možemo vidjeti, da možemo se konzultirati sa svojim stručnim odborima i na temelju toga ćemo donijeti svoju odluku. Vezano uz COVID je točka o potporama grada Zagreba radi ublažavanja, dakle, negativnih posljedica uzrokovanih virusom. To smo već imali i do sada. Očito se sad radi o jednim dodatnim prijedlozima. Što se tiče poljoprivrednih proizvoda, nemamo materijale, ne možemo govoriti još uvijek o detaljima, samo imamo naslove točaka, da tako kažem. Također, inzistirali smo da gradonačelnik redovno preda izvještaj o svome radu. Odnos s Bandićem. Kao što svaki put navodimo, mi imamo projektnu koaliciju za sve one prijedloge za koje smatramo da idu u korist građana grada Zagreba i grada Zagreba, to ćemo podržati. Za one koje smatramo da nisu dovoljno dobro obrađeni, da nisu adekvatni, te projekte, te točke i prijedloge nećemo podržati. U nastavku vijesti pogledajte naše ostale priloge. Predstavnicima 28 udruga koje su ostvarile pravo na potporu temeljem natječaja Krapinsko-zagorske županije za prijavu programa i projekata udruga u području prevencije zdravlja, skrbi o mladima i ranjivim skupinama za 2020. godinu, ugovori su dodijeljeni danas. Ukupan iznos ovih potpora je 352.000 kuna, a korisnici su maksimalno mogli dobiti 30.000 kuna. U ovom ponovljenom natječaju prednost kod vrednovanja imale su udruge koje u svojim programima
predviđaju novo zapošljavanje te pomažu djeci, odnosno osobama sa invaliditetom. Zbog krize uzrokovane koronavirusom, odlučeno je da će se financirati djelovanje i programi udruga, a sa nabavom opreme će se pričekati do iduće godine. Odbor Gradskog vijeća za dodjelu javnih priznanja grada Zaprešića objavio je pozivni natječaj za dostavu prijedloga za dodjelu javnih priznanja grada za 2020. godinu. I to nagradu grada Zaprešića, nagradu za životno djelo te počasnog građanina Zaprešića. Javna priznanja dodjeljuju se građanima grada Zaprešića i drugim osobama koji rade na području grada, a pridonose njegovoj promidžbi i u širim državnim i inozemnim okvirima, kao i za zasluge u promicanju znanosti, gospodarstva, prosvjete, kulture, umjetnosti, sporta, zdravstva, socijalne skrbi i drugih područja društvenog života. Prijedlozi se mogu podnositi do 20. rujna. Prošećite okolo i pronađite umjetnost u skrivenim ulicama, zaboravljenim prolazima, krošnjama parkova i zakucima grada. Poruka je projekta Okolo koji vas poziva u jedinstvenu šetnju Zagrebom. Kratko je prošetala i naša ekipa i pronašla zanimljivu priču pod nazivom Wish me something nice ili Poželi mi nešto lijepo. Imate želju? Zašto je ne biste stavili crno na bijelo pa ostavili na zidu želja? Tko zna, možda vam se ispuni. A Zagreb je dobio upravo to. Zid želja u prolazu podno uspinjače u Tomičevoj. Krivac je grafički dizajner Pavao Kuharić. Pa ideja je potekla biti iz toga da nešto bude interaktivno i s obzirom na lokaciju tu prolaze domaći, ali dosta i turista. Pa znači rad se sastoji od puno kuverte zalijepljenih na zid koje ispisuju na engleskom wish it ili zaželi i sa strane će visiti dva blokića i olovka gdje će onda znači, prolaznici moći napisati neku svoju želju i ostaviti u jednoj od kuverti. Ova umjetnička priča tek je jedna od mnogih kojom brojni umjetnici svakodnevno uljepšavaju razne lokacije u gradu u sklopu projekta Okolo i to već treću godinu za redom. Redovno sudjeluje i Pavao, a nema, kaže, posebnog razloga što su njegove intervencije uvijek oko uspinjače. Pa to je slučajno, nije tako ispalo jer su te lokacije bile, ajmo reći, dostupne. A osobno jako mi se sviđa i ovaj prolaz je dosta onako zanemaren i kad su mi došli tu sad smo i malo i oprali, to sve je bilo po urinu i tako da mi je onda drago to oživiti na neki način. Baš kao i ostale instalacije i ova će iznenađivati slučajne prolaznike ili namjernike koji se upute u jedinstvenu umjetničku šetnju gradom, a ima ih raznih. Od street arta do svjetlosnih, zvukovnih, fotografskih, skulpturalnih, interaktivnih, pa čak i zelenih. Pa meni je super, meni osobno jer mogu ovako nešto raditi u gradu, zanimljivo je, dinamično i koje sam sve reakcije do sad vidio su isto bile super. Jedno, nažalost, to dosta često se događalo da neko po noći potrga i dosta ljudi se kao, na neki način kao smeta da neko tako nešto radi, što mi nije jasno. Neki vole da bude sve isto kako je, a neki vole vidjeti neke promjene. Znači tvoja poruka bi bila vezana uz to? Pa uz to da se ljudi malo puste i pogledaju stvari iz drugog kuta i dopuste malo nešto da se događa. Zašarani zid dobije ljepšu vizuru barem do kraja kolovoza. A što će biti sa željama? Sve će ih, kaže Pavao, prikupiti, a neke možda budu ispunjene. Sa ili bez pomoći Djeda Mraza. Stanari Borovja već se neko vrijeme bore za boćalište i zelenilo u svojem kvartu, na čijem su mjestu gradski oci odlučili izgraditi zgrade. Protiv zgrada nemaju ništa, ali pitaju zašto ih se gradi baš u parku koji je uređen novcem građana Zagreba. No borba se pokazala uzaludnom. Jutro su naime nenajavljeno u kvart došli bageri i sa zemljom sravnali kako boćalište, tako i svo zelenilo kojeg u Borovju i onako nedostaje. Naša ekipa snimila je kako nestaje dio povijesti Borovja.
Prelazimo na vremensku prognozu. Do kraja dana suho i pretežno sunčano, vjetar slab do umjeren jugozapadni, a najviša dnevna temperatura zraka do 30 celzijevih stupnjeva. Na večer i tijekom noći niža. Prognoza će ostati povoljna. Pogledajmo i kako će nam vrijeme biti sutra. U Zagrebu će biti djelomično sunčano, vjetar većinom slab, istočni i sjeveroistočni. Najniža jutarnja temperatura zraka od 15 do 18, a najviša dnevna oko 27 ili 28 celzijevih stupnjeva. Prognoza će tijekom cijeloga dana biti povoljna. I bilo je to sve u našim središnjim vijestima. Večernje možete pogledati u 21 sat i 10 minuta. Ostanite i dalje uz program Z1 televizije, no ostanite i odgovorni, jer situacija s koronavirusom očito nije pod kontrolom, što dokazuje i današnji rekordan broj novozaraženih. Dakle, čuvajte se i poštujte propisane mjere. Hvala na pozornosti i doviđenja.